U studiju pozdravljam kolumnistu i novinara Večernjeg lista Mirka Galića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Slažete li se, naravno, političar uvijek imaju neke svoje interese, imaju svoje kandidate, ali čuli smo evo i komunikacijsku stručnjakicu, gospođu Mamić, koja kaže i ocjenjuje da je najlošije krenula aktualna predsjednica u kampanju. Koliko se vi slažete? Da, ja ne pripadam ni ministarskom klanu da branim, ni opoziciji da napadam, ni medijskim stručnjacima da ocjenjujem, ali kao novinar koji je u životu gledao barem 5-6 velikih predsjednika od Giscard d'Estaing do François Hollande, kako najavljuju svoju kampanju, čini mi se da predsjednica ne bi pogriješila da je tu pauzu 2 mjeseca ona najavljuje da će objaviti svoju kandidaturu, da je sačekala još nekoliko dana. Čini mi se da nije bila dovoljno pripremljena, da cijeli taj režijski ili politički postupak nije bio dovoljno osmišljen, da te upadice mladeži i ti aplauzi nisu bili na mjestu. Tako da više očekujem ili čekam što će učiniti u tom popravnom ispitu koji je najavila, nego što je to juče učinila. Meni je ovo blago rečeno manje od onoga što bi od predsjednice Republike se moglo očekivati. Sami ste spomenuli neke razloge. Zapravo, dugo se čekala ta službena kandidatura. Ona je u nekoliko navrata dala naslutiti, naravno, da ide po drugi mandat, ali čekao se upravo taj dan. Nekako su i očekivanja javnosti automatizmom porasla. Ide bilo jučer malo ipak neugodom dočekano da nije iznijela neki program, da je bio neki slogan predstavljen koji neće biti u konačnici takav. Dakle, puno nekih nespretnosti poput ovog dijeljenja papira, očito drafta koji nije bio za novinare, ali naravno uvijek je dobro da se to podijeli novinarima, da se može pratiti govor, da se mogu izvući nekakvi najvažniji naglasci. Međutim, došlo do toga nekakvog propusta. Jučer su društvene mreže gorjele od komentara, šala na taj račun. Vidimo i neki saborski zastupnici su isto se povinovali tom trenu. Cijela politička ili državnička karijera naše predsjednice obilježena je nekim gafovima. I ovo je jedan gaf, nepotreban, suvišan, i on se morao izbjeći. Neću postavljati pitanje odgovornosti, ona može biti sasvim tehničke prirode, neprofesionalnosti, neusklađenosti i tome slično. Međutim, mene više, ako hoćete, brine što je predsjednica ipak posvetila jedno sasvim solidno vrijeme objavi svoje kandidature, što je davala na prve ocjene svoga mandata i prve projekcije sljedećeg mandata. S obzirom na ustavnu poziciju, ima ona o čemu govoriti. Ona je, što je vrlo važno, što se jako puno zaboravlja, zadužena da usklađuje rad institucija države. To je široko, općenito, ali daje priliku da se predsjednica postavi kao jamac pravne države, sigurnosti i slobode građana uvijek kad taj dio države ne funkcionira. O tome nije bilo skoro ništa osim jedne vrlo oštre ocjene na račun pravosuđa. Predsjednica je zadužena da sa vladom kreira ili sukreira vanjsku politiku. Hrvatska ima ozbiljne probleme u domeni vanjske politike sa svim, gotovo sa svim susjedima. Hrvatska kao članica Europske unije ima određena očekivanja, ne male uspjehe i rezultate, ali i velike nedostatke, jer je ta komunikacija prilično još uvijek nedefinirana. Nismo ni o tome ništa čuli. Čuli smo, doduše, samo da se zaustavimo. Rekla da je sad svi znaju za Hrvatsku, da je najbolji ugled ima ovih posljednjih 5 godina. Da, ali to nije dovoljno. Ako biste putovali po svijetu ili barem prije 10 godina, onda najpoznatiji Hrvat je bio Davor Šuker. On je predsjednik Nogometnog saveza. On je predsjednik Nogometnog saveza, nije predsjednik države. Dakle, sport, nogomet čini državu poznatom. Ja bih volio da državu čine proizvodni artikli, znanstveni podvizi ili uspjesi, da Hrvatska bude zemlja kakva je recimo nedavno bila Irska, malo čudo, i evropsko i svjetsko po svom razvoju, po svom prosperitetu koji je najavljen i obećan, koji se nije ostvario, da Hrvatska bude zemlja koja će se isticati po tome da nema unutrašnje probleme u odnosima između većine, svejedno koje, i manjine, svejedno koje. Hrvatska ima ozbiljne probleme. To su ta područja na kojima predsjednica ili predsjednik, svejedno ko će, što se mene tiče, dobiti podršku birača, odnosno naroda, to je polje jednog velikog angažmana i područje gdje se država,
zemlja, društvo može jako brzo i pozitivno mijenjati. Predsjednica je rekla da nastavlja ovaj put zajedništva. To je naravno imala i na svom govoru nakon pobjede. Koliko je zapravo radila na tom zajedništvu? S druge strane, mnogi će reći da je upravo ona radila podjele, da nije bila predsjednica svih građana u svakom trenutku. Ma, nije nijedan predsjednik bio predsjednik svih građana. Oni su, hoćete, nećete, izraz određene političke opcije. Morali bi, međutim, na bitnim pitanjima države, društva, naroda, nacije, građana, više skrivati svoje ideološke, svjetonazorske ili političke pripadnosti. A koliko je predsjednica bila uspješna u tom? Mislim da je, na nekim pitanjima zaoštravala odnose. Zaoštravala je odnose na pitanju međunacionalnih odnosa u Hrvatskoj. Ona je zaoštravala, kako da kažem, sukobe na pitanju poštovanja ustavnosti i pravne države. Ona je zaoštravala na nekim gotovo banalnim pitanjima od sporta, zabave, estrade i tako dalje. Meni se čini da tu postoje veliki koridori kroz koje bi trebale prolaziti nove ideje, novi projekti, da Hrvatska konačno postane ono što ja zovem normalna država. I da kao normalna država u kojoj će ljudi različito misliti, različito pripadati, ali koji će pripadati jednom korpusu koji se zove Hrvatska Republika, da onda se izvuče ta energija koja, čini mi se, dramatično ili sve dramatičnije nedostaje, da može povući sav taj potencijal koji je još uvijek skriven ili koji, nažalost, što je najgore, prelazi granice i odlazi vani. Sad je ovako zanimljivo, jučer nije bio taj čuveni program, međutim, koliko jednom predsjedniku uopće taj program je potreban? Dakle, ljudi ne čitaju ni stranačke programe kada su izbori parlamentarni u pitanju. Znaju se ovlasti jasno predsjedničke. Zašto to ne bi bio više nekakav manifest na kojim vrijednostima bi predsjednik trebao zastupati, a manje na nekim programskim smjernicama? Što se vama čini? Hoće li prosječna plaća za 6 mjeseci ili za 6 godina biti 7.500 kuna? Svi bismo htjeli da bude i više. To ni jedan predsjednik neće moći odlučiti niti utjecati na to. To će ovisiti o projektima koje će vlada braniti i zastupati, o uvjetima koje će vlasti osiguravati da gospodarstvo može eksplodirati. Tako da ja ne vidim potrebe da se taj projekt ili program detaljizira. Ali slažem se s vama, uloga predsjednika je prije svega moralna. Ona ili on, svejedno, brani određeni sustav ili skalu vrijednosti koje u ovom društvu su poremećene. Mi smo društvo bez vrijednosti, jer one koje su bile tradicionalne su manje više, ne samo kod nas, nego i u svijetu, iščezle ili izblijedile, a nove nisu stvorene. Nove se razvijaju pod dojmom ove strahovite i brze promjene običaja i tako dalje. Dakle, tu ja vidim ulogu šefa države da bude predvodnik. Predsjednik se zove, ali predvodnik jedne moderne Hrvatske koja će konačno izaći prvo iz 20. stoljeća, jer mi smo se zabunkerirali u 20. stoljeću, u ratovima koje ne možemo završiti, i da uđe u 21. stoljeće. Hrvatska, i tu se ja slažem, ima potencijala, neću li da bude velika zemlja. Mi ćemo uvijek biti mala zemlja po formatu, po stanovništvu, po površini, ali velika zemlja koja će u nečemu se nametnuti Europi. Mi se nismo nametnuli osim u sportu, u nekim sportovima, ni u jednoj drugoj grani. To su prilike svakom predsjedniku, budućem predsjedniku, da on nosi taj, ili da on predvodi i građane, i društvo, i državu prema jednom stvarnom prosperitetu i stvarnim modernim stremljenjima, strujanjima i vrijednostima. Već smo spomenuli, dakle, predsjedničke ovlasti nisu velike, ali nisu ni tako male. Dakle, u okviru ovlasti predsjednik može odigrati vrlo važnu ulogu u nekim situacijama. Koliko je zapravo predsjednica države tu iskoristila taj potencijal, kažem, makar i ovakvih ograničenih ovlasti, koje jesu široke, ali mogu imati velikog utjecaja, po vama, je li tu bilo prilike da može predsjednica na neki način više iskoristi mogućnost koje su je dane, kažem, doduše malo zatvorenijim okolnostima? Mene ne opterećuje činjenica da su
ustavne ovlasti predsjednika ili predsjednice male. Ja ih ne bi nikad mijenjao. Jer ako imate dvije izvršne vlasti, onda jedna drugu blokira. Ili morate ići ili vratiti se onaj sistem s kojim je Tuđman dominirao u Hrvatskoj, ili morate zadržati parlamentarni sistem u kojem je predsjednik države jamac neke zakonite pravne pozicije svakog građanina i države u cjelini. Dakle, ne bih mijenjao ovlasti. Međutim, može se unutar tih ovlasti učiniti više, upravo kao jedna moralna snaga, u svjetovnom smislu moralna snaga. Crkva ima svoje druge i ambicije i mogućnosti. Mi ne možemo završiti rat. Ja mislim da bi predsjednik Republike trebao u tome prednjačiti sa nekim idejama, inicijativama, okruglim stolovima koje će konačno završiti i 41. i 45. da se možemo posvetiti nekim zadacima današnjeg vremena i budućeg vremena. To u Hrvatskoj nije slučaj. Tri Hrvata ili dva Hrvata, tri mišljenja. O čemu? O prošlosti. A prošlost treba potisnuti, zaboraviti, okrenuti se budućnosti. Tu je velika, tu ne može vlada odlučiti. Tu je mogućnost predsjednika Republike puno veća nego što su mogućnosti vlade. Dobro, baš na tom polju koliko je onda su njene nekakve zasluge ili nisu ili to propustila učiniti. Znamo da kad su ove podjele, obljetnice, odlasci po stratištima, grobovima, da je predsjednica uvijek to radila u tišini, da je osuđivala jednako, naravno, i ustaški zločin, iako je koketirala s nekim izjavama i u tom smislu. S druge strane, je osuđivala sve totalitarne režime, dakle sve ono što se događalo nakon 45. Moja pozicija je u tom pogledu kristalno jasna. Slažem se da ne može nitko ni braniti, ni promovirati nešto što je prošlo iza 45. i dalje. Dakle, komunizam pripada prošlosti. Komunistički sustav, komunističke ideje, vidimo kako se one razvijaju i sukobljavaju u Kini, ali to je za europske prilike prošlost koju ne treba zaboraviti, ali ju treba raščlanjivati, analizirati i objašnjavati. Dakle, na tome se ne treba inspirirati. To pripada jednom vremenu koje se neće ponoviti. Međutim, taj ratni dio hrvatske povijesti, on se ne može minimalizirati tako da kažemo postoje dva nenarodna režima. Ako bi ustaška država bila kvalificirana samo kao nenarodni režim, onda se minimalizira i Jasenovac. I minimaliziraju se rasni zakoni koji su vladali u toj državi. Imate današnju presudu Suda pravde u Strasburu da se nijekanje holokausta ne može smatrati slobodom izražavanja. Kod nas se Jasenovac dovodio u pitanje da li je uopće postojao, koliko je žrtava u njemu bilo. Imali smo jednom periodu strahovitu eksploataciju žrtava Jasenovca da bi se nametnula krivnja hrvatskom narodu. Ne može se s druge strane ići u krajnost da se minimalizira odgovornost za 85 ili 90 tisuća žrtava koje su tamo u godinama rata prošlo. U tome, tu ja vidim nevjerojatno veliko polje ili izvorište djelovanja predsjednika Republike koji to neće činiti privatno, nego javno, u sklopu svoje funkcije, tako da se Hrvatska oslobodi jednog i drugog kompleksa, ali ne zato da ih zavežemo istu vreću, nego da ih tretiramo odvojeno kao dva totalitarna sistema koji imaju neke sličnosti i neke razlike. Što se tiče, malo smo se dotakli vanjske politike, predsjednice države prema ovlastima, sukreator vanjske politike, kako biste ocijenili uspjeh na tom području? Relativno nedavno je predsjednik Sabora i glavni tajnik HDZ-a, ističući možda neke njene zasluge, istaknuo ovu inicijativu Triju mora, koja je bilo dosta kontroverzi, pa ipak sada vidimo da... Ja od te inicijative nisam do sad vidio neke ili ne posebne koristi. Možda je to moja krivica, nisam dovoljno informiran. Ja ne kažem da nije moguće ili da nije korisno ili da nije čak i potrebno razvijati neke prometne, komunikacijske veze između sjevera Europe, između Poljske, preko Češke, Slovačke, Mađarske, Hrvatske i sve do Jadrana. Ali Hrvatska je po meni
eminentno mediteranska zemlja, ona je sigurno i srednjeevropska zemlja i to su njena sidrišta, temeljna sidrišta. Hrvatska ne može pobjeći od toga da je povijesno, dijelom kulturno, a manjim dijelom i geografski, a možda još više politički dio Balkana. Ne zato da bismo se vezali uz region i da sad taj region postane odiozna stvar sama po sebi. Pa svaka zemlja pripada nekoj regiji. Mi imamo više regija. Možda bi to moglo biti naše bogatstvo, a ne naša slabost. Možda bi nas to moglo poticati, a ne kočiti. Zašto bježati od nečega kad mi imamo, ako hoćete, primarne interese u Bosni i Hercegovini, koja je eminentno balkanska država. Tamo imamo narod ili jedan dio naroda. Tamo imamo državu u kojoj su Hrvati ili bi trebali biti ravnopravni i konstitutivni narod. Dakle, to je u nekom smislu druga hrvatska država. Ne samo Hrvatska i ne ekskluzivno Hrvatska, nego i Bošnjačka i Srpska. Ima postoji hrvatska zajednica u Vojvodini, dakle u drugoj državi, u Srbiji. Postoje ozbiljni, veliki gospodarski interesi koje Hrvatska realizira velikim dijelom u Bosni i Hercegovini, značajnim dijelom u Srbiji. Postoji nekakva kulturna razmjena koja se ostvaruje i ja svaku kulturnu razmjenu pozdravljam jer kultura nema granice. Ona je nacionalna, ali je i univerzalna. Dakle, naše mjesto nije samo da idemo preko Mađarske, Slovačke, Češke, do Poljske ili dalje. Jest i to taj koridor kojim se možemo afirmirati i tražiti svoje interese, ali naše mjesto je prije svega tamo gdje su naši interesi. Svaka država ide za interesima. Što se tiče odnosa između vlade i predsjednice, bilo je tu nekih lomova, sukoba, međutim ovih posljednjih recimo možda godinu dana, ipak je predsjednica smirala lopticu, nije toliko prozivala vladu. Ovo su važni izbori za HDZ, za unutarnje odnose u toj stranci. Koliko je zapravo jednako važno i Andreju Plenkoviću da Kolinda Grabar-Kitarović po drugi put bude na Pantovčaku? Njemu je sigurno, možda ću pretjerati, presudno. Hoće li zadržati Pantovčak ili će ga izgubiti? Ako bi izgubio Pantovčak, a predstoji mu 5-6 mjeseci unutarstranačke kampanje, onda on neće biti više u poziciji jakoga. Pogotovo što bi se računi prebacivali njemu. Čak i pod pretpostavkom. Da Kolinda Grabar-Kitarović ostane na Pantovčaku, što je ovog časa izglednije, ali nije sigurno. Premijeru Plenkoviću se može dogoditi da u trenucima izbora i stranačkih i parlamentarnih u državi postoji druga ličnost, druga politička figura koja jača od njega jer ima 5 godina mandata i da ona ili da njen utjecaj tog časa možda bude presudan na tijek i na odvijanje samih izbora, prije svega stranačkih, jer ko dobije stranačke izbore taj ulazi u trku za parlamentarne izbore. Ovo je sad vrlo značajno za budućnost Andreja Plenkovića, za buduće odnose u HDZ-u, pa možda i za usmjerenje HDZ-a nakon predsjedničkih izbora. Hoće li ići s ovom linijom koju je trasirao s puno muka predsjednik HDZ-a Plenković, ili će se možda vratiti, ako ne sasvim, ono na pola puta prema onim političkim kriterijima ili uvjerenjima koje je u onom svom kratkom mandatu sa puno potresa i posljedica iza sebe izazivao ili stvarao Tomislav Karamarko. Još samo kratko za kraj nekako vaše očekivanje oko kampanje. Iskristalizirala su se tri imena, dakle to je aktualna predsjednica Miroslav Škoro, Zoran Milanović. Svi su oni jako dobro poznati hrvatskim građanima, neko sa ovim ili onim funkcijama. Kakvu kampanju očekujete? Vidimo da bi ona mogla biti prilično oštra s udarcima ispod pojasa. Svako ima, što bi se reklo, putera na glavi i povode. Ja očekujem da će kampanja biti vrlo oštra, možda čak i nečista. Da će biti udaraca ispod pojasa, ne samo dopuštenih udaraca, da će se udarati ne samo s rukavicama, nego i bez rukavica, sve je dakle moguće, ali prognozirati, u to se ne bih usudio. Napravio sam prije 40 godina jednu od svojih većih novinarskih grešaka, kad sam bez ikakvog demokratskog iskustva došao u Francusku. Prvi put se suočio sa institutom sondaže,
koja je za mene bila strahovito impresivna novost. I tad sam vidio da sondaže daju Žiskar Destenu 67% izgleda da pobjedi. Ja sam tad napisao članak u kojem sam rekao otprilike jedinom ga smrt može spriječiti da ne dobije drugi mandat, a on je izgubio jer se u međuvremenu pojavile neke nove činjenice. Tako da bih ja, ostalo mi Ivo Josipović prije 5 godina je doživio slučaj vrlo sličan Žiskarovu, ne bih se ja zaletavao sa prognozama, izbori su uvijek otvoreni. Da, i male su razlike, zapravo ove ankete nekako ne daju baš preveliku prednost njenom kandidatu. Pa onda je tim više zapravo teško prognozirati. Branitelj naslova uvijek ima malu prednost, jer on raspolaže logistikom koju ostali kandidati nemaju. Ali kad dođe do te, hoće li biti fajterska borba ili će biti fair borba, vidjet ćemo, onda izlaze na vidjelo loše strane. Tu su i predsjednica koja je sasvim svježa u svom mandatu, i Zoran Milanović kojemu nije zaboravljeno što je radio ili što nije radio kao predsjednik vlade, oni su u težem položaju ili lošijem položaju od Miroslava Škore koji jeste amater u politici, ali ponekad djeluje profesionalnije od profesionalaca koji ponekad nastupaju amaterski. Čeka nas nekoliko uzbudljivih mjeseci. Gospodine Galiću, hvala vam na gostovanju u ovoj analizi. Hvala vama na pozivu.